Poštovano gledateljstvo kanala RI, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Presjek. Ovo je prva sezonska emisija. Nadam se da ćete biti i ove sezone s nama kao i prethodnih. Krećemo s nečim vrlo aktualnim. Ja ću samo citirati ono što mislim da bih trebao, a otprilike glasi ovako. Čestitamo vam Dan nezavisnosti. Hrvatsko LGBT kazalište Ivana Plemenitog Zajca. Upravo takva čestitka koja je jučer, ali u stvari preksinoć, osvanula na pročelju zgrade Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, digla je, ajmo to tako reći, barufu u javnosti. Ne samo u Rijeci, ne samo u Primorsko-goranskoj županiji, već u čitavoj državi. Danas u studiju imam za sada tri gosta, doći ću u međuvremenu i četvrti, pa ću ih najprije redom predstaviti. To je gospodin Marin Blažević. Sad dogovarali smo se kako predstaviti formalno, još uvijek niste zaposlenik kazališta, međutim, već u javnosti pojavljuje neka sintagma dio ravnateljskog dvojica uz Olivera Frljića, ali u svakom slučaju najbliski Frljićev suradnik, njegov dramaturg, ali u budućnosti, u stvari, čini mi se i čovjek koji će sukreirati politiku kazališta. Pa da, Oliver i ja smo zajedno kreirali program tog kazališta zbog mojeg zaposlenja na Akademiji dramske umjetnosti i na Sveučilištu Kolumbije u New Yorku. Ja zapravo zbog ugovornih obaveza koje imam stupam na dužnost službeno 1.11. kao ravnatelj opere, a sada sam savjetnik za dramaturška pitanja u segmentu opere i koncertnog programa. Gospodine Blažević, dobro večer i dobrodošli. Hvala. Hrvoje Burić, dobro večer i dobrodošli. Gradski vijećnik Hrvatske demokratske zajednice u Gradskom vijeću grada Rijeke. Dobro večer, vama vaši gledatelji. Gospodin Tomislav Čop, predstavnik, ja ne znam funkciju, ali rećem tako, predstavnik jedne nove gradske LGBT udruge, naziva LGBTIQ ili EQ, Centar Druga Rijeka. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. U međuvremenu, negdje u drugoj polovini emisije, pridružit će nam se i poznati riječki glumac Ale Liverić, koji upravo u ovim trenucima igra predstavu Turbo Folk u kazalištu, u Hrvatskom LGBT kazalištu Ivana Plemenitog Zajca. Ili više nije LGBT? Promijenili, skinuli ste, kako kažu neki koji vas ne vole, plahte. Pa oni koji smatraju da je zastava svjetskog pokreta LGBT plahta, očito imaju nekih problema s tim pokretom, ali o tome možemo kasnije razgovarati. Hoćemo, ono što hoćemo. Naime, to je bila akcija, umjetnički, simbolički čin, koji smo izveli na točno određeni dan sa točno određenim razlogom. O tome ćemo progovoriti. Međutim, ja sam zaboravio reći odmah u uvodu da smo danas, smatrali smo i politički korektnim kako bi emisija bila politički uravnotežena, a i zbog puke činjenice da je osnivač kazališta grad Rijeka, a da gradom Rijeka uvjetno rečeno upravlja SDP. Zvali smo predstavnika SDP-a danas u studiju, međutim tajnik te stranke, odnosno riječke organizacije, gospodin Volk, rekao je da je nakon konzultacija s rukovodstvom odlučeno da oni ne dođu, jer, koliko sam ja uspio shvatiti, nemaju što reći po tom pitanju. Želi li neko od gostiju komentirati činjenicu da predstavnik SDP-a nije danas s nama ovdje? Recite, gospodine Buriću. Pa evo, mi smo imali pred nekoliko mjeseci od vladajućih, dakle od gradonačelnika, prijedlog da gospodin Frljić bude intendant Hrvatskog narodnog kazališta Ivan Plemeniti Zajc. I onda su svojski branili, dakle, i da on bude intendant. Branili su ono što će se činiti, ukazali su što će se i događati. Tako da ja bih rekao, mene žalosti da nisu oni došli, ali radi se očito jednom kukavičluku. Prije svega zato što nisu samo problemi programske i intendantske naravi u kazalištu, već znamo da postoje određeni financijski problemi u funkcioniranju kazališta, o čemu su i govorili sadašnji intendant i imali o tome tiskovne konkurencije. Dakle, radi se o kukavičluku SDP-a i sada kad treba konačno građanima objasniti o kako se to program radi, što se događa u kazalištu, njih večeras dobro, nema. Ali tema danas definitivno nije financijsko poslovanje, odnosno funkcioniranje kazališta. Izvolite. Dobro, ja moram odgovoriti. Pretpostavljam da je gospodin Burić čitao današnji Novi list u kojem je gradonačelnik Obersnel dao vrlo jasnu podršku. Nema ništa protiv vaše akcije. Toj akciji i ja osobno cijenim da ovdje nema predstavnika vladajuće stranke, jer bi to značilo da smo mi na neki način s njima u dogovoru ili suglasju oko ovog projekta ili bilo kojih drugih. Gradonačelnik se uopće ne miješa u naše vođenje tog kazališta i tako treba i biti. Pretpostavljam da ih zato ni nema. Meni ne nedostaje u ovoj emisiji. Okay. Amo sad onda mi lijepo baviti se onim zbog čega smo svi danas ovdje. Gospodine Blaževiću, zašto jučer onakva čestitka i zašto baš na Dan neovisnosti? Što ste htjeli ili na što ste htjeli ukazati i što ste htjeli postići?
Pa vrlo jednostavno, pretpostavljam da su neki vaši gledatelji i pročitali pismo koje smo poslali iz kazališta. Mi smo htjeli time upozoriti na činjenicu da premda se jučer slavio dan neovisnosti, što bi zapravo značilo i dan slobode na neki način, jel da? Da postoje u ovoj državi, u našoj zajednici i neke manjinske skupine koje ne uživaju punu slobodu koju uživaju i drugi građani, da su dakle na neki način diskriminirani, što je pokazano bilo nedavnim referendumom, i da smatramo da je naša društvena obaveza da im na taj način iskažemo potporu, upravo na taj dan. Vi ste u dopisu rekli između ostalog da je upravo tim referendumom koji ste spomenuli u stvari u Hrvatskoj institucionalizirana homofobija. Da. Da. Treba mi to pojasniti možda. Ne, to je pitan samo da potvrdimo taj stav. Apsolutno. Dan nezavisnosti, čestitamo vam dan nezavisnosti. Ona nezavisnost je također neka poruka ili tek neznanje puko da taj praznik državni nosi jedan drugi naziv, neovisnosti? Pa gledajte, kako je riječ o umjetničkom činu, on je podložna različitim interpretacijama, pa bi ja prepustio vama i čitateljima da ih interpretiraju, da ga interpretiraju na način na koji žele, ali nezavisnost i neovisnost su jednakopravne hrvatske riječi. Ok. Gospodine Buriću, čuli ste obrazloženje zbog čega takva čestitka i zbog čega baš na dan neovisnosti ili nezavisnosti. Ali ipak je službeni naziv državni dan neovisnosti. Da, želite li komentirati? Da, svakako. Pa dalo se pretpostaviti već kad si predložio gospodin Frljić i s obzirom na njegovu povijest bolesti, ja bih rekao... Zašto bolesti? Pa povijest bolesti, znači on je i u Vi Poljskoj... Vi smatrate da je Frljić bolestan? Ne. Dakle, on je i prije imao problema sa određenim kazalištima, pa i u drugim državama u Poljskoj i u Zagrebu i tako dalje, gdje mu njegovi nastupi nisu baš bili ovako blagonakloni kao ovdje u gradu Rijeci od vladajuće strukture. Kad govorimo o danu nezavisnosti, ja bih rekao da to nije lapsus, to je namjera, to je provokacija. Znači, postoji točno kako se zove, to je dan neovisnosti Republike Hrvatske i to je jedan od najsvetijih dana, ja bih rekao, sasvim sigurno hrvatske državnosti i hrvatske države. Dakle, poigravanje uopće tim imenom sama je poruka da je to, da se radi o provokaciji. Druga stvar, što je isto također znakovita, postoji nešto što se zove zakon o grbu, o zastavi, o himni i točno se zna kad je dan praznik u Republici Hrvatskoj koja se zastava treba staviti na institucije države i građani koji mogu staviti na taj dan, znači obilježiti. Dakle, sama ta zastava je jedna određena poruka, a i samim time što danas nema te zastave, znači bila je isključivo namjera provocirati za Hrvatski dan neovisnosti, znači poruka braniteljima, poruka onome ko želi dostojanstveno obilježiti jučerašnji dan neovisnosti, a htio bi iskoristiti priliku i čestitati od srca svim građanima Rijeke i Republike Hrvatske jučerašnji dan neovisnosti. Okay. Više puta, upravo sam vama htio, gospodine Blažiću, više puta je gospodin Buriš spomenuo riječ provokacija. Nije li umjetnost provokacija? Nije li, a to mi je u intervju koje sam ovdje imao s Frljićem i sam rekao intendant, umjetnost je isključivo provokacija i propitkivanje. Pa da. Kad neko kaže vi provocirate, smatrate li to pogrdnim izrazom ili... Ne, da pače. Ja mislim, ne samo kao Oliverov suradnik na nekim projektima, nego i kao ono što jesam, a to je profesor teatrologije i izvedbenih umjetnosti, mogu potpuno uvjereno reći da umjetnost u svakom slučaju sadrži različite estetske elemente, ali uvijek sadrži, ako želi na neki način djelovati u određenoj društvenoj zajednici, sadrži provokaciju. Ja međutim ponovo moram replicirati jer nisam siguran je li gospodin Burić prošao pored kazališta jučer, međutim na kazalištu jučer kao i svaki dan je izvješena hrvatska zastava, dapače iznad zastave LGBT-a. A također, ništa što smo mi učinili nije dovelo u pitanje formalno pravni status tog kazališta. Naziv kazališta na pročelju stoji danas kao što je stavio i jučer. Samo da repliciram jednom rečenicom, evo što piše u zakonu. Grb, zastava, himna Republike Hrvatske rabe se u skladu s odredbama ovog zakona na način koji se ističe ugled i dostojanstvo Republike Hrvatske. Pa dobro, ali gospodin Blažić je rekao dakle, da je hrvatska zastava bi urila jučer na pročelju. Da je ugled i dostojanstvo Republike Hrvatske jučerašnjim činom sasvim apsolutno bila narušeno. Ali zastava je bila na zgradi, Hrvatska. Da, ali da se ne ruši ugled i dostojanstvo Republike Hrvatske. Aha, a ako dakle, je i zastava bilo koja druga, da
se razumijem, ja nemam ništa protiv LGBT zajednica, ali znači bila jedna druga zastava koja nije primjerena prazniku i najvećem danu hrvatske državnosti, to jest danu neovisnosti Republike Hrvatske. Ali ako mi dozvolite još jednu rečenicu. Dan neovisnosti je najveći državni praznik. Je li to dan državnosti, dan neovisnosti, dan... Dan pobjede, ali ja ću reći, to je jedan poseban dan za nas koji vjerujemo u hrvatsku državu i koju smo stvorili, koju smo se borili za nju. Samo jednu malu digresicu, ako moramo dozvolite. Moramo dati trećem gostu ovaj šansu da progovori. Što se tiče umjetničkog dojma, a volio bi da je to spomenete kasnije, već smo i prije imali takve događaje kad se palila zastava Hrvatska na isto također jednom... Gažena je. Da, gažena je, parana je na predstavi Janeza Janše. Dakle, ovo su postale običajne aktivnosti u gradu Rijeci. Sud je Janša oslobodio bilo kakve odgovornosti. Dobro, ali ima veze, želim to reći. Ajmo najprije prokomentirat ćete sve, ali dajte samo u dvije rečenice, molim vas, upoznajte i nas i naše gledateljstvo s novo osnovanom riječkom LGBT udrugom. Ali moram pitati, zašto druga Rijeka? Koja je to prva ili kako je to prva Rijeka? Pa druga Rijeka u kontekstu upravo one zajednice koje se u društvu, kao što mi se čini upravo ova rasprava pokazuje, obično stavlja u drugi kontekst, obično ih se etiketira kao oni drugi. Mm-hmm. Kao oni o kojima se ne govori u prvom planu, o kojima se ne govori tako često, o kojima se govori ako tu i tamo se desi neki eksces u hrvatskoj javnosti, od kojih je nedavni referendum svakako jedna od najreprezentativnijih primjera. Tako da druga Rijeka naprosto referira na tu zajednicu. Kad kažete u prvom planu, vi želite biti u prvom planu ili želite biti poput svih građana Republike Hrvatske u istom planu? U istom planu. Ili zaslužujete biti u prvom planu? Dakle, u istom planu, u potpunosti ravnopravni svim građanima Republike Hrvatske, što nam svi normativni akti to omogućuju. Pretpostavljam kada ste vi jučer vidjeli ili preksinoć, ja sam prvi put vidio preksinoć kada sam prolazio automobilom kraj zgrade kazališta, kada ste vidjeli, mislim da je barem vama bilo srce prilično veliko. Da, slažem se, to je dobar opis. Kako komentirate ovih prvih nekoliko minuta ove diskusije koje su vodili gospodin Burić i gospodin Blažić? Pa ja bih volio čuti pojašnjenja. Ako mogu, rečeno je da je zastava Republike Hrvatske neprimjerena u kontekstu izvješenja sa LGBT zastavom, pa mene zanima zašto neprimjerena. Ja nisam imao prilike čuti kad se zastava Republike Hrvatske vijori sa nekim drugim zastavom, nekih drugih institucija i tako dalje, da se pita zašto sa drugim zastavama, zašto zastava Republike Hrvatske se ne stavlja u prvi plan. Ako na dan nezavisnosti ili neovisnosti ima ičeg više primjerenog, vi ste povezali dan neovisnosti sa pojmom sloboda, ako išta primjerenije postoji, onda je to upravo vjorenje sa zastavom koja reprezentira borbu za slobodu i ravnopravnost. Jesu vam molim nekog od gostiju, ako mu zuvi mobitel, da ga definitivno isključi, jer ćemo mislim imati tonske smetnje, čini mi se da neće mobitel. Da, moje zvonjače. Molim samo da ga isključite obavezno. Gospodine Buriću, ali gospodine Blažević je htio nešto pojasniti. Još recite. Da. Prvo što sam htio reći, Oliver Frljić, unatoč svojoj povijesti bolesti, kako je to izjavio gospodin Burić, je autor otprilike 70-ak kazališnih projekata, ne samo u Hrvatskoj, nego i diljem šire regije i Europe. To je dugačka bolest, dugotrajna bolest. Poprilično dugotrajna bolest. Njegove su predstave izvođene na najvećim i najznačajnijim svjetskim festivalima poput Kunsten Festival des Arts u Briselu ili Wienerfest Wochen u Beču. Dobitnik je 30-ak nagrada. Ja ne znam da li momentalno postoji neki redatelj u Hrvatskoj koji je u tako kratkom vremenu dobio nagrade na najuglednijim festivalima. To je prvo što sam htio reći. Pa meni se čini da i Oliver Frljić doprinosi ponešto identitetu i ugledu ove države kada njegove predstave gostuju posvuda u Europi. Drugo što sam htio reći, naročito mi je drago da je gospodin Burić rekao da je Janez Janša spaljivao hrvatsku zastavu. Riječ je naravno o konceptualnom umjetniku Emilu Hrvatinu koji se preimenovao u Janeza Janšu, a nije spaljivao zastavu, nego je u sklopu jednog festivala koji je održan u Zagrebu pozvao prisutnu publiku da učini sa zastavom što hoće, pa je publika izrezala. A zašto su pojedini pripadnici, odnosno sudionici tog umjetničkog čina imali takav odnos prema zastavi, to bi se mogli zapitati. Da, poruka. Ali gospodine Burić, ja vas moram pitati, kada gledate na pročelju kazališta zastavu duginih boja,
koja je jasan simbol LGBT zajednice. Kada gledate čestitku koju vam upućuje Hrvatsko LGBT kazalište Ivana Plemenitog Zajca, što vas u stvari svrbi? Ma gledajte, mene tu apsolutno budem. Ja čak mislim da je ovim pokušaj, ja bih čak htio stati u zaštitu LGBT zajednice, zato što mislim da su stavljeno jednodnevno politički obračun uprave, grada, uprave kazališta. A da to pitate predstavnika te zajednice? Ne, zato što će se sad ta zajednica, LGBT zajednica, jednostavno staviti u kontekst jednog obračuna sa braniteljskim populacijom, sa onima koji... Samo malo, dozvolite. Dakle, da, sutra već braniteljske udruge imaju konferenciju pa ne, za novinare. Ne, dobro, ali za one koji isto poštuju i štuju Republiku Hrvatsku, koji su učinili nešto da bi do te države danas mi imali. Dakle, bilo koju zajednicu, LGBT, ne znam, motorističku, plivačku, stavljati na taj dan, ja mislim da je to samo po sebi šteta, ja mislim da je to njima sasvim jedna negativna reklama u odnosu što oni čini što žele raditi. Što se tiče LGBT zajednica, ja uopće nisam nigdje primijetio, a živim u ovom gradu vrlo dugo, da imaju ikakvih problema sa bilo čime, da ih negdje neko ne pušte, da ih neko ne diskriminira. Imate li igdje ikakvih problema u ovom gradu? A ovaj grad je naravno i dio ove države. Mene osobno iznimno iritira stalno isticanje, oprostite mi, grada Rijeke kao najliberalnijeg, najotvorenijeg grada u Republici Hrvatskoj, grada slobode itd. To isto se veoma često može čuti da je grad Rijeka najpogodniji za život LGBT osoba. Za mene je dovoljno indikativno da se LGBT osobe libe držiti za ruku dok prolaze korzom ili ne daj Bože poljubiti u javnosti. Je to provokacija, gospodine Buriću, da dva homoseksualca hodaju u gradu kraj vas i ljube se? Ma gledajte, čujte, ja mogu pričati o neugodnostima koje doživim dok šećem psa. Neko ne voli pse, neko ne voli ovo, neko ne voli ono, tako da... Uopće, dakle, LGBT osoba ne, uopće, cije, ne, prostite. Ne. Hoću reći da netko doživljava neugodnosti zbog bilo čega, jako vlasnik pasa, isto tako dalje. Samo malo. A koliko mi je poznato... koliko mi je poznato, u Primorsko-goranskoj županiji je do sada zasnovan jedan istospolni brak u Opatiji. Dakle, ne vjerujem da itko od bilo kuda spriječio da se da li homoseksualci ili bilo ko da stupu istospolni brak i da su to mogli učiniti. Dakle, oni su to slobodno učinili. Govorimo o svakodnevnom životu, o svakodnevnim problemima s kojima se pripadnici takve zajednice susreću na poslu, na cesti. Ja ću reći sasvim sigurno da toga nema u Rijeci, da ja to meni nije... Ali gospodin kaže da još uvijek ne smije slobodno šetati držeći se za ruke sa svojim partnerom, jer je opasno po život. Ma nije. Nije? Ne. Pa ja sam bio u konačnici kad se odvio taj referendum na jednom u jednom kafiću gdje se organizira okrugli stol o referendumu. Čak da pače, mislim da su većina bili pripadnici LGBT zajednice. Mislim da su sasvim ugodno i normalno živjeli, da su se izašli van. Ok, najprije gospodin Blažević, pa gospodin Čopić, samo da kažem našem gledateljstvu, oprostite, da ćemo u drugom dijelu emisije otvoriti telefone i moći ćete biti, hajmo to tako nazvati, sukreatori emisije, postavljate pitanja, hvaliti nas, kuditi nas, ali se obavezno morate suzdržavati teških riječi, a pogotovo psovki uvreda, jer ćemo vas odmah skinuti s telefona. Gospodine Blažević. Ova skandalozna prispodoba između LGBT zajednice i paščadi. Ma dobro, nemojte izvrtati. Oprostite, dajte dopustite da dovršim kontekst. Samo da završim. Zato što sam ja slušao vas, a morao sam, nažalost. Dakle, nakon što je kolega izjavio s kakvim se problemom susreće u svakodnevnom životu i da vi tu situaciju prispodobite s vašim problemom dok šetate psa, bi vas u normalnoj državi kao pripadnika konzervativne stranke koštala isključenja iz stranke konzervativne stranke. Ja ću vam reći. Bilo gdje u Europi, samo još nisam dovršio. Drugo što sam htio reći jest da... Gledajte, ne radi se o tome da li su zagarantirana ili nisu zagarantirana sva ustavna prava LGBT zajednice. U ovom slučaju postoji doista taj još jedan, možemo ga nazvati detalj, ali simbolički bitan detalj, a to je pravo na sklapanje bračne zajednice. Međutim, dakle, to je jedna strana problema. Druga strana problema je svakodnevni život. Ja bih pitao gospodina Burića da li je on sasvim siguran da među osobama koje su branile Hrvatsku, dakle među braniteljima u braniteljskoj zajednici, nema niti jedne LGBT osobe? Pa sasvim sigurno da ima. Ja ću vam baš reći da su mi se obratile neke danas i poslali su mi indikativnu poruku. A poruka je ta i čak i od obiteljskih ljudi i članova LGBT zajednice koji su bili branitelji.
Dakle, oni kažu da više od takvog kazalište neće ići. Dobro. Gospodin Čop, da. Htjeli ste se javiti? Apropo, izvolite. Da se nastavim novu šetnju na Korzu, ja bih malo stvar manje radikalizirao. Mislim da istina uvijek leži negdje u sredini. Možda je neprimjereno pitanje kolika je vjerojatnost i da li se bojim da dok bi se držao za ruke šećući se Korzom, da bi mi doletila boca u glavu. Ali na ono što se pripadnici LGBT zajednice svakodnevno susreću u Republici Hrvatskoj općenito, pa tako i u gradu Rijeci, jesu radikalni istupi poput dobacivanja, poput sasvim jasnih, neprimjerenih, diskriminirajućih uzvika itd. Što možemo li govoriti da trpite neugodnosti na dnevnoj razini? Na dnevnoj razini apsolutno, što apsolutno stigmatizira LGBT osobe, diskriminira ih i naprosto je riječ o verbalnom zlostavljanju koje nerijetko prerasta u psihičko. Zasigurno ono što se ne može vidjeti svaki dan u javnosti, a iz mog iskustva, iskustva svih mojih LGBT poznanika, svatko se susreo više puta u životu živjeti u gradu Rijeci sa iskustvom, ne znam, da mu se na noćnim izlasima dobacuje boca dok to niko ne vidi, ne u centru grada, dakako, itd. Tako mislim da je ova tvrdnja da je grad Rijeka siguran za pripadnike LGBT zajednice doista neumjesna. Gospodine Blaževiću, digli ste vi jučer na noge i vaše kolege kazalištarice, gledao sam malo javnu televiziju, pa je tamo bila i urednica portala Teatar HR, ja mislim, ali između ostalog jedan vaš kolega dramaturg iz Splita kaže da od vas dvojice, kolega vam Frljić je vas, može očekivati recimo da na idućoj proslavi Oluje na pročelju zgrade završi ćirilični natpis Srpsko narodno kazalište ili tako nešto. Je li to provokacija ili što je to? Mislite, da li bismo mi to napravili ili da li recimo je to provokacija to. Kolega Boki? Ajmo to reći u kontekstu vaše izjave da će ovo kazalište biti otvoreno za narod, objasnit ćete nam i tu sintagmu kazalište narodu, da je LGBT zajednica tek jedna od manjina kojima ćete se obraćati redovito, pa će tu biti nacionalna manjina i ove i one. Dakle, možemo mi očekivati i srpsko kazalište. Uvjetno rečeno, dakako. Jel bi to možda imali problem s tim ili netko? Osobno ne, ali vidim da neki bi. Prema vaš tome, kolega dramaturg je to vidio kao problem. Ja sam Boko nije moj kolega dramaturg. Mislim da je riječ o sasvim drugim poimanjima i razinama djelovanja u dramaturgiji. Kolega, upravo sam rekao da i nije moj kolega, Jasen Boko je još 96. bio poznat po skandaloznim homofobnim izjavama kad je na festivalu Novo kazalište Eurokaz svoje performanse izvelo nekoliko vodećih svjetskih predstavnika suvremenog performansa, među kojim meni Sprinkle, Lawrence Steger ili Ron Aity. Boko se tada našao za shodnim sprdat sa činjenicom da su neki od njih i oboljeli od AIDS-a. Jedan od njih je godinu dana nakon toga i preminuo. A to što je pisao Boko tada ga potpuno isključuje i diskvalificira iz onoga što ja smatram svojom strukom, a to je dramaturgija. Ali najavili ste onom dopisu, ova akcija koju ste izveli jučer, tek je početak vašeg ili novog djelovanja nekog novog riječkog Hrvatskog narodnog kazališta. Da. Što ste u stvari htjeli reći? Pa gledajte, naš program je ispisan na nekih 30 stranica na kojima mislim da je to potpuno jasno. Ideja o eksplicitnom otvaranju tog kazališta pitanjima manjina, manjinskim interesima i manjinskim politikama zapravo je proizašlo iz onog što u tom kazalištu već postoji. To je jedino kazalište za koje mi znamo, a može me netko i osporiti, u koje zapravo kao konstitutivnu svoju jedinicu sadrži talijansku dramu, znači dramu koja predstavlja jednu manjinsku zajednicu, u ovom slučaju nacionalnu ili etničku, u jednom gradu. Iz te činjenice mi smo zapravo zaključili da je riječki HNK zapravo kazalište u kojem prije nego u bilo kojem drugome je upravo moguće propitivati ta ključna pitanja za opstanak svakog društva, a ona se upravo tiču prava određenih manjina. Jučer je to bilo pitanje LGBT manjine, naravno jednom simboličkom akcijom mi apsolutno planiramo cijeli niz drugih konkretnih umjetničkih projekata koji će preispitivati ta pitanja,
a naravno postoje i druge zajednice manjinske koje se na različite načine suočavaju sa različitim problemima u našem društvu. E sad ovo, samo ćemo, naravno gospodine Buriću, mislim da nam je stigao i četvrti gost. Ovo je cijena emisije koju emitiramo uživo. Gospodine Liveriću, samo vi dotrčite k nama. Nadam se da ste ozvučeni. Evo. Poslije predstave, želim vam dobro večer, gospodine Liveriću. Taman sad sa Dasaka, jel tako, igrali ste u Turbo Folku sada. Da, upravo sam se ljubio. Da, pa vi se u predstavi ljubite s muškarcem. Pa šta je vama? Pa to je, mislim, to mi je u opisu radnog mjesta, ne? Dakle, mora se ljubiti sa muškarcima. To mi je takav posao, a na što konkretno ciljate? Razgovaramo, naravno, znate i sami o čemu. Danas smo vi i ja dogovarali emisiju. Komentiramo evo prvih 25 minuta sve i svašta. Imate li vi problema s činjenicom da je kazalište u kojem igrate izvisilo zastavu Duginih boja i građanima grada Rijeke čestitalo Dan nezavisnosti kao hrvatsko LGBT kazalište? Ma ne, gledajte, ljudi, posao kazalište je da provocira i da pokazuje na istinu. Dakle, ja mislim da je to sasvim u redu. Ako će taj isti teatar za tjedan dana izvijestiti, ne znam, zastavu penzionera ili zastavu nezaposlenih ljudi ili zastavu protiv GMO-a ili zastavu protiv ove vlade koja je takva kakva je, o gospodinje tu HDZ-u. Dakle, ima toliko problema da jedna zastava koja, eto, simbolizira jednu slobodu u seksualnom smislu, mislim da ne bi trebala raditi nikakve probleme. Gospodine Buriću, upravo rekao gospodin Blažević, kazalište se otvara manjinama. Albanskoj, romskoj, srpskoj, ako govorimo o nacionalnim manjinama, otvara se svim oblicima manjina. Imate li problema s time? Da kazalište koje financiraju građani ovoga grada otvara se svim građanima grada. Ono što, bez obzira na svjetonazor i ideologiju. Ja ću reći dobro, pozadine jesu neke političke, o njima mogu govoriti zašto se to dogodilo baš na jučerašnji dan. Mogu se LGBT zastava stavi danas. Recite odmah, koja je to politička pozadina i zašto baš jučer? Evo, reći ću. Dakle, gospodine Blažević i Frljić su političari. Evo, politička pozadina. Šta kaže Frljić? Znači, što on kaže o Domovinskom ratu? Kaže, mene osobno, jedna ili dvije presude Haškog tribunala neće razuvjeriti da nije postojao udruženi pohvat s ciljem potjerivanja Srba, te da se nije događalo prekomjerno i neselektivno garantiranje, žalbeno vijeće bez adekvatnog opravdanje odbacilo sve bitne činjenice nalaze pretresnog vijeća. Odbacivši standard od 200 metara, žalbeno vijeće odbacilo i sve druge dokaze pretresnog vijeća, Brijunska je dobro, ali jasna nam je poruka koju dakle, ste htjeli reći. Dakle, on ima jednu određenu političku poruku kao umjetnik koji ima pravo da izražava. Kao ali sad i reći, da, ali sada ću mi odgovoriti na ovo pitanje o čemu smo govorili. Ja do sada, a i u konačnici, koliko sam barem čitao u medijima, jučer se otvorila opera, opernim koncertom. Poznato mi je da je 3 sata pred predstavu bilo prodano svega 200 karata, da je pretplata 50% manja nego što je bila prošle godine, samo malo dozvolite. Ja sam vas slušao, sad vi malo slušate dobro, i mene. Dobro, bez upadica, pričajte. Dakle, imamo problem da će se sa ovakvom programskom politikom intendanta i njegove desne ruke događa to da će biti sve manje gledalaca u kazalištu. Naravno, grad Rijeka koji financira iz proračuna taj novac, sasvim sigurno će se pitati ima li to smisla da ljudi ne idu u kazalište. Ono što vam odgovorno tvrdim, da me zvalo danas na desetke osobe obitelji koji su rekli mi u to kazalište nećemo ići. E sad, ako je poruka intendanta i ovoga da oni ne žele da građani Rijeke dolaze u kazalište, a usput iskorištavajući kazalište za egzibicionizam, jer ovo za mene je egzibicionizam jedan, evo, drugo ništa ne mogu reći. Samo da vam dam do znanja da desno od vas sjedi profesor. Pa šta to meni, mislim, ja isto mogu pričati ravnopravno sa njima i to bez daljnjega, ali vam želim reći, dakle, ako ovakva politika dovode do pada gledalaca, ja ih i pozivam ovim putem, da ne idu u kazalište. Ja u to kazalište neću ići zbog ovakvih problema. Hvala lijepa, nećemo takve poruke slati, nećemo takve poruke slati građanima, ali Blažević, gospodine Buriću, hvala. Kazalište Kalvarija gdje ne da grad niti jedne lipe. Ok, to je problem grada, a vi ste gradski vijećnik, izborite se. Dakle, gospodine Blažević, želite odgovoriti. Neko vas je očito potpuno krivo brifirao. U kazalište je ove godine prodano za sada oko 150 pretplata više nego što je bilo prodano lani. Unatoč programu koji vi smatrate problematičnim, jučer je
koliko ja, odnosno prekjučer kad je bilo otvorenje operne sezone, bilo nekih 250 do 300 karata prodano, zaboravljate činjenicu, a ne znam da li to zato što može rijetko dolazite u kazalište, da je bilo riječ o otvorenju operne sezone, što znači da je značajan dio publike zapravo bio dio protokola, ne? Zbog čega jedan dio karata nije bio u prodaji. Također zbog toga što je predstava izvođena, odnosno opera izvođena koncertno, pa su pjevači, a pretpostavljam da činjenica da je riječ o Đorđu Surjanu i Kristini Kolar, znači da ipak tamo djeluju i neki respektabilni umjetnici, ako on već ovdje prisutan nije dovoljno respektabilan. Činjenica da su izvodili na prosceniju, što znači izrazito naprijed u blizini gledališta, s balkona se praktično uopće nije moglo vidjeti solisti, zbog čega se nisu niti prodavali uglavnom karte na balkonu. Pa time zapravo dolazite do toga što je danas i pisalo u Novom listu, da je kazalište bilo gotovo potpuno puno. Danas je Alen došao sa predstave Turbo Folk, koja je danas imala 84. ili koju izvedbu, koja je rasprodana do posljednje karte za danas i za subotu. Turbo Folk će za još jednu ili dvije izvedbe preteći zapravo najizvođeniju predstavu u, koliko ja znam, povijesti HNK, to je Vježbanje života. U redu, riječ je o manjem formatu, ali obzirom na to kolika je potražnja za tom predstavom, koja recimo kada je oglašena izvedba u 10. mjesecu, su oglašene negdje sredinom 9. Vrlo brzo nakon toga su bile gotovo razgrabljene sve karte. Očito da nam, vi radite izvrsnu reklamu, tako samo nastavljajte, vi ne pozivate publiku u kazalište. Vi se brinite za reklamu, vi se brinite za svoj rad u kazalištu. Gospodine Buriću, nemojmo uskakati u riječi sugovornicima. Gospodine Liveriću, nešto ste se ustobočili kad je počeo citirati Frljićeve riječi o Hagu, o haškoj presudi. Htjeli ste nešto potom? Ma da, dobro, sve mi je pobjela misao, ali uglavnom hoću reći da ja inače bilo koju političku opciju moram priznati ne stranku, ne jednostavno ne podnosim. Zato što ste dokazali u ovih 20 godina što ste radili, i jedni i drugi, nije samo HDZ to kri, tu je SDP. Dakle, ja se apsolutno ograđam od bilo koje stranke. Ja govorim o drugim problemima. Dakle, vi se pozivate na branitelje, a isti ti branitelji nemaju šta jesti, ubijaju se, kopaju, imam prijatelji koji su branitelji koji su bili. Šta ste vi napravili po tom pitanju? Mislim, oprostite, ali ona, meni to sve licemjerno i s vaše govori, strane gospodin. I dakle, nemojte tako više dalje. Citirati zakon, gospodine Boriću. To što je Frljić izjavio, to on izjavio, to on izjavio svoje ime. U moje ime nije izjavio. Mislim, oprostite. Samo malo. Evo, recimo, danas sam baš dobio na mail, recimo, što se tiče djece, pa kaže da u Hrvatskoj 20,5% djece mlađe od 6 godina živi ispod praga relativnog siromaštva. Ja mislim da su to ozbiljni problemi našeg društva i naše zajednice, jesam, ja sam se zbog toga i kandidirao za gradonačelnika i borim se svakodnevno u vijeću da imamo bolji standard života. Dakle, mi danas evo imamo 20,6 djece ispod granice siromaštva u Hrvatskoj. To ćemo jednom drugoj emisiji sasvim sigurno, ali dozvolite gospodine Čop, samo sekundu. Želim citirati nekoliko komentara koji su danas osvanuli na društvenim mrežama, neki od njih i na moje najavi ove emisije. Sramim se što nam je intendant Nacionalnog kazališta u Rijeci jeftini provokator Oliver Frljić. Povraća mi se od njegovih izrugivanja pod okriljem umjetnosti. Ovo je napisala Edita Stilin. Ona je pročelnica za odgoj i obrazovanje u Županiji Primorsko-Goranskoj, dakle u lijevoj vladi ove županije. Prekrasno da koristi takve riječi. Koju vodi SDP. Prekrasno. Ponavljam, pročelnica za odgoj i obrazovanje. Prekrasno. To je čista katastrofa, jeftina provokacija, kaže Sanji Kuljanić, gradski vijećnik grada Rijeke, koji je digao ruku za vas i Olivera Frljića. Inače, član stranke koja se naziva HNS Liberalni demokrati. Ne volim umjetnost koja mora privlačiti pažnju ekscesima, a ne svojim sadržajem, kaže Aljoša Babić, koji se trudi otvoriti na Golom otoku G Resort. Nažalost, sličnih Frljića u gradu ima koliko hoćeš, kaže županijski vijećnik Andrej Poropat, također liberalni demokrat. Nakon ovakvih komentara, dakle, svi ovi ljudi koje sam sada pročitao su članovi vladajuće koalicije, što na gradskoj, što na županijskoj razini. Nakon ovih komentara, imate li vi dojam da je Rijeka uistinu toliko tolerantan grad, što je upravo malo prije i gospodin Čop govorio? Pa gledajte, otvoren, tolerantan, prihvaća ja sam, širokih ruku svih.
Pa vidjet ćemo, evo, ja sam se u Rijeku vratio nakon dosta dugo vremena, tu ću biti, pretpostavljam, na 4 godine, pa ću vam moći to reći nakon tog razdoblja. Ali ono što vam sigurno mogu reći uz meni zapravo zapanjujuće, ako je to doista riječnik kojim se koristi pročelnica za obrazovanje i ostalo, da je se povraća, mislim, prekrasno. Može se neslaganje s nekom gestom. I ona je donedavno bila HNS-ovka i ovaj, s nekim umjetničkim činom se može na različite načine polemizirati, ali pretpostavljam neko na toj funkciji bi trebao ipak birati riječnik. A što se tiče takve reakcije drugih predstavnika, odnosno predstavnika drugih političkih opcija, pa to je zapravo izvrsno. To samo dokazuje da niti Frljić, niti ja, niti naši suradnici nismo došli ovdje kako bismo provodili nečiju politiku, nego kako bismo oživjeli kazalište koje je dovedeno do ruba propasti. Gospodine Liveriću, sad kad sam čitao ove komentare, dakle, hajmo ih nazvati lijevom opcijom ili oni sami sebe vole nazivati građanskom opcijom. Ne dokazali upravo to u vašu tvrdnju od prije nekoliko minuta? HDZ, SDP, ima li tu nekakve suštinske razlike? Ma nema u principu, ja mislim da nema. Mislim sve, pa pogledajmo samo situaciju, sve što se događa u ovoj državi. Mislim, suvišno uopće govoriti. Dakle, ja mislim da tu bilo kakve nekakve razlike velike nema, zato što se zovu lijevi ili desni. Mislim, onda ću ja krenuti u ultradesničare, ja ću krenuti osobno ultradesničare, pa ćemo onda biti ono različiti. Ne znam šta bi rekao, mislim. Jednostavno mi nije jasno. Igrate turbo folk, igrali ste da. I ovdje, i ovdje, i ondje, i ondje. Da. Postoje li neke različite reakcije publike koje mogu dokazivati o otvorenosti ili tolerantnosti određene sredine? Ne, ja sredine? Mislim da publika, sva publika, ali gledajte, mi smo, dakle, igrali smo tu predstavu, mi to zovemo BBB. To je, dakle, bio Beč, Budimpešta, Banja Luka. Pazite, u Banja Luci smo igrali. Znamo gdje to pripada. Cazin je po uzoru na vas napravio dakle, svoju predstavu. Dakle, tu je bilo nekih reakcija. Je bilo, ali u principu ljudi su to prihvatili. Zašto su prihvatili? Zato jer su prepoznali današnje društvo. Turbo folk upravo o tome govori. I to da ljudi unaprijed govore, mi nećemo doći u teatar, to govori samo o njima, da oni imaju predrasude. Mislim, ljudi moji, prvo dođite, pogledajte i onda recite. Onda danas smo komentirali, ustobočili su se jučer svi zbog provokacije na dan neovisnosti ili kako na kazalištu pisalo dan nezavisnosti. Danas kad smo razgovarali telefonom, upitali ste se retorički koja je to neovisnost? Mislim, svi mi živimo u vrlo ovisnom društvu, od heroina do vlade. Da, ne. Mislio sam na nešto sasvim... Ma naravno, ja dakle, govorim do vlade Republike Hrvatske političara. Ova država, ajmo reći kako mi je zovemo Hrvatska. Bila je nekad Hrvatska, ali mi nemamo države, ljudi moji. Mi nemamo neovisnost. Mi nemamo svoju državu. Vi što ste u vijećima, u saboru, vi ste obični pijuni, ljudi moji. Gledajte, mi ne donosimo odluke. Možete, ne donosimo odluke mi. Mi više neovisnosti nemamo. I što prije to shvatimo, to će nam biti lakše i bolje. Dakle, Hrvatska da nismo kao takva ne postoji. Mi imamo Europsku uniju. Dakle, zastavu Europske unije, pored hrvatske zastave, za koju smo se toliko borili. Šta ta Hrvatska ima od Europske unije? Što mi imamo od nje? Što? Možete mi bilo ko od vas reći što mi imamo od nje? Recite. Evo, recite da smo na Burić, što imamo od nje? Dobro, unija tema, nešto, mislim, tolerantnije po pitanju barem LGBT zajednice. Ako ne ništa, pravni standardi nam idu gore. Ja mislim da će pravni standardi. Pa pravno, mislim da smo pravno na jednom višem stupnju. Da, normalno, da smijete. Pa ne, ma mislim to, dobro ste rekli. Ma ne, dobro ste vi rekli. Da li će današnja djeca moći ići živjeti van za poslice? Ma možete misliti što će ići, da, nemoj šta za jesti, ići će studirati. Da će moći studirati van i tako dalje. Ali dobro, ali ja želim reći još jednu drugu dosta bitnu stvar. Može netko misliti o državi Republici Hrvatskoj da ona ovakva ili onakva i kako god. Ali i smatram da svako ko je hrvatski državljanin treba poštivati tu državu. Dakle, ako se radi o prazniku Danu neovisnosti, svi smo bili vani i vidjeli da se vani normalni građani na svoje balkone, prozore stavljaju zastave državnosti koje... Vi stavljate na svoje prozore, balkone, zastavu redovito? Da.
Tako da, da, stavljam. Pitam, samo pitam. Prema tome i sad mi je večeras, mi isto i na balkonu. Ali želim reći, dakle, da što mi večeras? Moramo oprešte, poštivati... Što večeras slavite? Večeras slavim gostovanje u emisiji. Aha, dobro. Dakle, želim reći da mi moramo poštivati našu državu, bez obzira kakva god je da je. Svatko se može i uključiti u politiku i svojim nekakvim... A što to znači poštivati državu? Što znači poštivati državu? Što vi... Poštivati državu znači, pretpostavljam, gledajte, ja ću reći da ja poštujem živjeti po zakone... zakonima Republike Hrvatske. Evo, reću, dakle, ja ću... ne krasti, plaćati poreze... Mogu vam dovršiti rečenicu. Dakle, ja sam bio predsjednik nadzornog odbora jednog trgovačkog društva. Kad sam primijetio nepravilnosti, podnio sam kaznenu prijavu policiji, DORH-u, poreznoj i tako dalje i tako bliže. Da li se to radilo... riješilo? Već se to riješilo? Gledajte, ja sam kao građanin... Mislim, svaka čast sam porali dosadno. Pravno postupio i znači išao sam štiti državnu imovinu. Ne, ma svaka čast. Potpisao sam kaznenu prijavu policiji, državnom odvjetništvu i poreznoj upravi. Dobro. Ja i predsjednik uprave. Prema tome, svako može doprinijeti na način na koji može. Kad pričamo o pravu, moram pitati gospodina Čopa. Pretpostavljam da imate nekakva saznanja, upravo zbog onoga o čemu smo pričali. Nisu rijetki napadi i fizički napadi na pripadnike, ali nažalost i pripadnice LGBT zajednice. Pretpostavljam da su udruge podnosile razne tužbe, kaznene prijave. Rješavali se to onako normalno, u normalnim rokovima? Radili, funkcionirali ta pravna država o kojoj priča gospodin Burić, jer rekli ste da smo išli u stepenicu gore što se tiče poštivanja prava. Poštuju li se ovaj prava i pravna država i zakoni? Pa prema mojim provode saznanjima... Provode li se u stvari? Da, pa prema mojim saznanjima za neke teže slučajeve, neke teže ekscese, mislim da su institucije uglavnom korektno odradile svoj posao, svoje dužnosti. Ali ono što želim istaknuti, a već sam bio na tragu toga da doista onaj ozbiljni dio, onaj veći segment koji se tiče diskriminacije LGBT osoba, uključuje fizičko zlostavljanje, verbalno i tako dalje, doista se radi o ekscesima koje je veoma teško pravno dokumentirati, koje je veoma teško pravno goniti, ako se tako mogu izraziti, i koje LGBT osobe zbog straha od stigmatizacije i tako dalje rijetko prijavljuju. Isto želim istaknuti da je nemali broj slučajeva da se zna za homofobne ispade policajaca koji se nađu na mjestu takvih ekscesa, tako da mislim da u tom kontekstu ne mislim da bitno treba nešto mijenjati u pravnim aktima i tako dalje, nego doista da treba apelirati na suzbijanje homofobije na jednoj društvenoj i socijalnoj razini. Gospodine Blaževiću, neki kažu, čitam po društvenim mrežama, ali uopće u medijima, samo nek to Frljić i Blažević rade, ali ne našim, nego svojim novcem. Kako li se to može komentirati? Što znači to pitanje? To znači, pretpostavljam, da to znači da se kazalište Ivana Zajca financira novcima poreskih obveznika, pa kao prema tome kažu Riječani, nemojte trošiti naš novac na takve gluposti, trošite svoj. S druge strane, vas je izabralo Gradsko vijeće grada Rijeke. Dakle, možemo li to svesti u jednom pitanju? Jeste li svjesni odgovornosti raspolaganja javnim novcem u obavljanju svog posla? Pa jesu li ti građani koji se to pitaju, vi ili neki ovdje, pročitali što je na programu Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca ove sezone? Jer rekli ste da je napisano 30 stranica. Znaju, ne, to je cijeli četvrogodišnji program. Da li znaju, recimo, da će po prvi puta na sceni HNK nastupiti kao izvođačica Dunja Vezović? Vraćate Šnajdera nakon 100 godina? Na neki način, neizravno. Da li znaju da je Đorđo Surjan postao počasni član HNK u Rijeci? Da li znaju da je Dunja Vezović gošća sezone HNK u Rijeci? Da li znaju da ćemo ove godine, samo govorim o opernom programu u kojem sam ja izravno nadležan, da će predstave, operne predstave režirati 4 potpuno do sada nepoznata kazališna redatelja u ovom kazalištu, da će dirigirati novi dirigenti, da ćemo u većini projekata angažirati mlade umjetnike, bilo glumce, operne pjevače ili plesače. Koliko sam upoznat, stremite i kako produkcijama nekakvim, dakle suradnjama da, sa ostalim teatarskim kućama. Danas je potvrđena koprodukcija sa Ljubljanskom operom, koprodukcija sa Slovenskim mladinskim gledalištem, pregovara se o koprodukciji sa Švedskom kraljevskom operom.
Što vam još, što vas još zanima? Izvodimo od Stravinskog. Ostalo nam je 15 minuta do kraja emisije. Najavio sam gledateljima da će se moći javiti. Dakle, eto, u zadnjoj četvrtini emisije primit ćemo nešto vaših poziva. Mahali su mi kolege kamermani da smo ih imali već, pa molim samo kad budemo imali sljedećeg gledatelja da mi ovaj signaliziraju. O međuvremenu ću vas pitati, gospodine Blaževiću, ima li ikakve sličnosti između ove akcije, pamoj nazad akcijom, i predstave Aleksandra Zec, koja je izvedena nedavno u HKD-u na Sušaku. Kad kažem imali sličnosti, mislim tu i na ono o čemu smo već govorili, da umjetnost provocira i propitkuje, pa da. I našu prošlost. I imali sličnosti u reakcijama koje doživljavate? Nažalost ima. Da. Ako pogledate način na koji se reagira u, recimo, ne znam, u društvenim mrežama ili u Novome listu, riječnik kojim se koriste očito je neki političari iz ovog našeg regionalnog okruženja. Nažalost, da, još uvijek. Gospodin drugim Liveriću, riječima, nije li to dokaz da se time treba obaviti? Samo malo. Gospodin Liveriću, kada su radili, vi ne igrate u predstavu Aleksandra Zeca, ali kako da ste upoznati i s njezinim sadržajem, pogotovo braniteljske udruge, ali i nekako, ja to tako reći, desno orijentirani građani, govorili su u stvari da Frljić i Blažević predstavom Aleksandra Zec kriminaliziraju čitav domovinski rat. A kad kaže Blažević da ima sličnosti, što se kriminalizira jučerašnjim činom? Slavljenjem LGBT zajednice? Tko je ugrožen time? Ma nemam pojma. Ozbiljno, stvarno nemam pojma. Meni je ono, to je takav cirkus više da ono, ja sam rekao na početku kad sam došao, kazalište tu da provocira, ne samo da provocira, nego da ukazuje na nekakvu istinu. Dakle, ako mi cijelo vrijeme budemo bježali u naše istine, a to da i s naše strane bilo zločina, bilo je, mi to moramo prihvatiti. Ja moram konstatirati, u predstavu Aleksandra Zec, kad se govori o kriminalizaciji domovinskog rata, u predstavu Aleksandra Zec imenom i prezimenom se spominju ljudi koji su počinili ta strašna ubojstva dijela obitelji Zec. Dakle, kriminaliziraju se ljudi koji se doslovno trebaju kriminalizirati. Gospodine Buriću, zadržite misao, imamo poziv gledatelja ili gledateljice. Želim vam dobrovečer. Dobrovečer, imamo vas na liniji. Trebali bismo imati. Dobrovečer, čujemo se. Čujemo se. Halo. Dobrovečer, izvolite, dobrodošli u Presjek. Dobro večer, Slavica Šota pri telefonu, lijepi vam pozdrav. Lijep pozdrav i vama. Vama u studiju. Pa evo, ja ću samo pitati gospodina Blaževića, kad kaže da je to sloboda i provokacija, da li je moguće da i pokret otpora izvjesi svoj transparent na kazalište, s obzirom da je ono i naše kao i njihovo. I ovim putem bih htjela pohvaliti gospodina Liverića, s kojim se u potpunosti slažem. Politika je ovdje nema mjesta. Politika je ista i sa HDZ-a i sa SDP-a. Isti su u potpunosti. Mislim da je problem u Hrvatskoj i u Rijeci puno veći nego što je izvješena zastava LGBT-a. I mislim da je ovo samo skretanje pozornosti sa pravih problema u gradu Rijeci. Gospođo Šota, kad vas već imamo, molim vas, a uputili ste pitanje gospodinu Blaževiću, možete li vi izvijestiti nekakav transparent? Dajte, koji bi bio sadržaj transparenta? Recite nam sadržaj transparenta pa da vam Blažević kaže može li. Gdje su prozvani svi ključni ljudi Rijeke koji rade štetu gradu Rijeci i šire. Znači, mi se borimo jasno i glasno, ne gledajući iz koje stranke ljudi dolaze, borimo se protiv kriminala u gradu Rijeci. Taj kriminal je toliko široko otišao da se bojim da ne ode u kazalište. Hvala vam lijepa. Kazalište je jedna kulturna institucija koja očito je jedina u kojoj se može dati sloboda govora i misli. Evo, ja molim gospodina Blaževića da nam omogući da im izvjesimo naš transparent. Okay. A što se tiče gospodina Frljića, samo jedan još komentar. Samo molim vas brzo. Čudi me da gospodin Frljić nije našao mjesta u Zagrebu i ostalim gradovima Hrvatske, nego baš u Rijeci. Hvala vam lijepa, hvala vam lijepa, gospođo Šota, hvala vam lijepa na pozivu, hvala lijepa na pozivu. Da, pa vrlo prvo pitanje je može li transparent, a drugo pitanje je zašto Frljić našao mjesto baš u Rijeci. Drugog pitanja, niste pitali, pa nisam našao za shodom do sada, za shodom da kažem zašto Olivera nema, ono sad upravo da, sad mislim. Jučer smo razgovarali i oni mislim da je rekao ima obaveza na putu. Generalna proba predstave Jazavac u Kerempuhu u Zagrebu, prema tome i takako ima mjesta za njega i u Zagrebu. Premijera Hamleta u Zagrebačkom kazalištu mladih održana je početkom ove godine.
a Frljić je u vrijeme u koje je se kandidirao za intendanta u Rijeci, ima istovremeno i ponudu da bude ravnatelj Slovenskog mladinskog gledališta u Ljubljani, koje je jedno u regiji možda je od najznačajnijih kazališta. Zove transparente, kva se gospođa Šota javlja, ću te odgovoriti. Što se tiče transparenta, neka se predloži konkretan projekt, neka se argumentira zbog čega je taj otpor nužan. Mi imamo argumente zašto smo smatrali da je nužno izvijestiti tu zastavu. I smatramo da smo to učinili jednom vrstom simboličke umjetničke geste, pa ako će njihov prijedlog biti umjetnički relevantan, zašto ne? Može. Poziv imamo još jedan. Želim vam dobro večer ako se čujemo. I smanjite, molim vas, vaš televizor. Halo, dobro večer, izvolite. Mislim da imamo nekoga na liniji. Dobro vam večer, čujemo se. Ništa, očito nas netko ne čuje, ali javljaju mi da čitao vrijeme imamo gledatelje ili gledateljicu. Evo, čujemo se, izvolite, čujemo se. Halo. Halo. Ovako, pitala bih gospodina Blaževića, s obzirom da je on pripadnik LGB zajednice, zašto on... Oprostite, gospođo. Vi kad kažete da gospodin Blažević pripadnik LGBT zajednice, vi to govorite da biste vrijeđali ili vi to govorite zato što ste ga vidjeli u klinču sa LGBT partnerom? Mislim da svoje probleme ne može rješavati preko javne institucije, za to postoje druga mjesta. Imate li vi pitanje? Imate li pitanje? A toga pitam, zašto to ne rješava negdje drugdje nego preko kazališta? Evo, pita gospodin Blažević da li bi to trebalo rješavati u okrilju crkve? S obzirom da je tamo ima pripadnika LGBT zajednice. Evo, čini mi se dosta. Hvala vam lijepa na pozivu. Imamo li još nekog odmah da primimo i taj telefonski poziv? Režija, ok, signalizirajte ako bude. Još smo u eteru nekoliko minuta. Gospodine Burić, vas sam prekinuo. Hvala, Ernest. Samo da kažem, znači sve politiku u životu, htjeli se mi baviti politikom ili ne. Isto također, gospodin Blažić i Frljić mogu sanjati da će staviti plakat od Šote, ali će dobiti odmah drugi dan BFL od gradonačelnika, to jest istog momenta. Nemojte zaključivati napred, gospodine Burić. Pa znamo mi šta se događalo u gradu i kako je policija reagirala na te plakate. Ja sam pratio to u konferenciju, više njih. Tako da je to sve politika, ali još bih se htio vratiti na Aleksandru Zec što ste spomenuli. Recite. Gledajte, što se tiče te predstave, ja sam to govorio na gradskom vijeću, pa ću sad ponoviti. Meni je iskreno žao što se nije spomenulo da je majka Aleksandre Zec Hrvatica. Već se išlo na jednu drugačiju predstavu, na jedno drugačije predstavljanje i tako da mislim i ono što je dojam, znači svih gledatelja i tako dalje, da se prikazala onda taj zločin koji je svaku slučaj za osudu, ali se prikazao na način da su to učinili hrvatski vojnici, hrvatska država, a da se pritom zanemario jedna bitna činjenica da je majka Aleksandre Zec Hrvatica. Ali gospodine Boriću, mislim da moramo raspolagati s nekoliko detalja i činjenica kada o tome govorimo. Hrvatska država je godinama praktički skrivala zločin. Kada je priznat, nije osuđen zbog nekakvih proceduralnih razloga. Objavljena je jedna knjiga koja je pratila predstavu s nizom dokumenata. Mislim, problema je oko ubojstva dijela obitelji Zec bilo priznaće. A osim toga, je relevantno govoriti da je majka Hrvatica ili nije? Koliko je to relevantno? Poruka, ja ću vam reći, poruka te predstave je prikazati hrvatske vojnike, ustaše koji ubijaju malu djecu. Samo malo. To je poruka predstave. Evo imamo tu čovjeka koji je radio 98% gledalaca i oni koji su se htjeli osvrnuti na nju. Da li je to korektno ili nije? Ono što smatram problemom i dalje i Frljića i gospode, da mislim da oni imaju problema sa moralom. Dakle, šta je moralno, šta nije moralno i kako to prikazati. Mi ćemo... Nemojte me krivo shvatiti, ali malo je smiješno, bez obzira, sad se ovo ne tiče Hrvoja Burića, tiče se političara, malo je smiješno da političari pričaju. Apsolutno, pa da, pa dobro, zašto ne? Pa i to ćemo... Ali sad ne govorimo o vama, govorimo o političari. Pa u redu, ja se slažem da pričamo i o moralu. Ali ovo je samo jedan početak budućih provokacija. Da budemo jasni, niko nije naivan da se to neće događati. Imamo poziv, ali najprije gospodin Blažević da odgovori o svom moralu, a i o tome da je kriminalizirao čitavu hrvatsku državu predstavom Aleksandra Zeca. Gledajte, ja moram reći da iz pijeteta prema Aleksandri Zeci i njezinoj obitelji uopće ne želim ulaziti u ovakav način razgovora. Uopće mi ne pada na pamet, posebno ne sa gospodinom koji je na gradskom vijeću proglasio Olivera Frljića moralno deformiranom osobom. Dobro vam večer, ako vas imamo na telefonskoj liniji, javljaju da imaju. Biće to posljednji poziv večeras. Žao nam je što nismo uspjeli primiti više, ali eto, diskusija se zakuhala. Dobro vam večer, čujemo se. Halo. Izvolite, gospodine. Halo. Čujemo se, dobrodošli u presjek. Dobro večer, evo jedno pitanje mi sam postavio
svima vama u studiju, pa nek odgovori ko hoće. Recite mi malo, da li bi primjerenije na dan neovisnosti bilo istaknut neki transparent ili zahvalu braniteljima ili transparent za LGTB zajednicu? Hvala lijepo. Hvala vam lijepo. Odgovarajte svi redom ako želite. Ovo je bilo u stvari posljednje pitanje u emisiji. Gledajte, ja mislim da time što smo mi istaknuli zastavu LGBT zajednice, nismo ni na koji način doveli u pitanje ono što su branitelji učinili u određenoj fazi povijesti ove države. Ja uopće ne vidim kakve to zapravo ima veze. Da, netko ne može imati veze kada ne razumije tu vezu. Ali želim reći, ja sam inače profesor povijesti, pa bi vam to moglo biti zanimljiva informacija. Onda vi to napravite u Americi za 4. July, pa ćete vidjeti šta ćete doživjeti u Americi, kako će vas lijepo odvesti policija. Pa pogledajte film 4. July, pa ćete o tome razgovarati. Pa ćete onda vidjeti šta kako će završiti u Americi kazalištarsko izvesti zastavu ja dugim boja 4. To je nekakvi normalni demokratski državni pojam. Ja mislim da postoji 362 dana u godini kad se može ta zastava izvjesiti. Dakle, ovdje se radilo jednoj prizemnoj, jadnoj provokaciji koja će se događati vrlo vjerojatno, ajmo sad reći, ne bliže za Božića, onda će izmisliti neku novu provokaciju i toga će tako biti u konstantu. Ko će biti ugrožen takvom provokacijom za Božić? Hrvatska ili crkva? Pa gledajte, ili sasvim sigurno, evo, kako se već gospodin već počeo malo zabavljati crkvom, bit će tih, pa to neće biti ni prvi put. Sjetimo se plakata Fine mrtve djevojke, pa ćete naći odgovor. Dobro. Gospodine Čop, kaže ovaj gledatelj posljednji koji je postavio pitanje, zašto je li bilo primjerenije da ste slavili branitelja, a ne LGBT zajednica? Što vi kažete? Jesu li jučerašnjom akcijom ugroženi branitelji ili bilo koja populacija u ovoj državi? Pa ne ulazeći previše u politizaciju problema branitelja i tome koliko njima treba danas u javnosti i na koji način diskutirati njihov doprinos ovoj državi, ja bih se pozvao ono što sam rekao i na početku. Ja smatram da ako se uzmu neki ideali za ono za što su se branitelji borili, ono što svi slavimo obilježavanjem Dana neovisnosti, to je jedna pravno uređena, slobodna, demokratska Republika Hrvatska. Ja smatram da provociranje u pozitivnom kontekstu problema diskriminirane manjine koja se nalazi u ovoj republici je apsolutno korektno. Gospodine Liveriću, ne bi li branitelji bili manje ugroženi u ovoj državi da država sredi njihov status? Da im da da se ne ubijaju i da ne umiru od gladi? Ja sam htio reći da, mislim, neće ih jedna zastava ta ugroziti. Oni su već i ovako i onako ugroženi. Dakle, branitelji imaju već davno svoje probleme i mislim da bi bilo najpametnije svima nama, dakle, fokus usmjeriti na nešto drugo, a to je na stvarne probleme ove države, ajmo reći države. Ali najlakše manipulirati ideologijama i svjetonazorima. Ma da, mislim, znate što, uvijek je ono, zavadi pa vlade, to je uvijek stara i uvijek to funkcionira savršeno. Dakle, nama uvijek fokus mijenjaju. Sad je ovo, sad je ono, a u principu ono s čime bi se trebali baviti, toga nema. Dakle, ljudi moji, malo otvorite oči, gledajte što se radi vama iza leđa i usmjerite se na prave probleme, jer kada jedan ministar uređuje svoje urede i troši naše novce, kada se prodaje naša zemlja, a nagrađen je ministarskom funkcijom. Prodaje se naša zemlja, prodaje se naša voda, uništava se naše šume i tako dalje. Ja ću se uvijek vraćati na to, jer to je jako bitno. Jer moja djeca će živjeti u jednoj budućoj, ne znam, Hrvatskoj, koja neće imati šta za jest. Ljudi moji, GMO je vrlo opasna stvar. Morat ćeš o tome otvoriti jednu emisiju. Oprosti, prešli na Hvala ti. Na ideju. Ali hoću reći, imamo toliko problema, a mi svi šutimo. Ali se hvatamo za jednu zastavu, u stvari što je, evo, mladi gospodin rekao i što mi je uzeo riječ iz usta, neovisnost znači sloboda. Dakle, tako sloboda... Je. Svega. E pa, dragi gosti, dobro, onda za, neka to bude i naša zadnja poruka i gledateljstvu i vama, želim vam slobodu. Hajmo to tako završiti. Poštovano gledateljstvo, i vama želimo što više slobode u svim sferama društva. Hvala vam lijepa što ste bili u prvom ovosezonskom presjeku. Vidimo se sljedećeg četvrtka, a do tada doviđenja.